Predsjednik Rusije Vladimir Putin otišao je u novogodišnju posjetu štabu Južnog vojnog okruga. Ne možemo bez vaše aktivne podrške, Rusija je naterana na ovu liniju, ili sve predati ili se boriti. Putin je razgovarao sa vojnicima NVO i čestitao im novu godinu prilikom posjete štabu Južnog vojnog okruga. Sve dok imamo takve kao što ste vi, naravno, ništa se ne može predati. Samo se treba boriti, samo napred, pažljivo, mirno, rekao je Vladimir Putin.